Ovih dana u Šibeniku će biti sve u znaku Changera, festivala multimedije koji u naš grad donosi odličan glazbeni program, svjetlosne instalacije u povijesnu jezgu grada, kao i odličan edukacijski program, odnosno edukacijske radionice. Jedna od njih se upravo odvija u našem kazalištu. Pa dakle, ovo je radionica Digitalna garaža. Nju zapravo u suradnji s Hrvatskom gospodarskom komorom i Algebrom organizira Google prije svega. Google je pokrenuo ovakve radionice u cijelom svijetu s ciljem edukacije poduzetnika, malog i srednjeg poduzetništva u digitalnom marketingu. Prema nekim statistikama, jedva 50% stanovništva koje se bavi nekim poduzetništvom u Europi ima neka osnovna znanja iz digitalnog marketinga, a u ta znanja ubrajamo recimo vođenje web stranice sadržaja, žuriranje sadržaja ili recimo oglašavanje putem Google Adsa ili recimo praćenje statistika putem Google Analyticsa i slično. I upravo su to teme koje mi ovdje obrađujemo. Cilj radionice nije toliko da recimo se poduzetnik toliko osamostali u tome da nakon jedne radionice on sve sam sada može raditi, nego da započne edukaciju. Za to služi i online akademija ili učionica koju je Google također napravio, gdje nakon što završi ova radionica, svi poduzetnici koji su ovdje bili mogu je pristupiti i nastaviti učiti iz video materijala koji su online dostupni besplatno. Znači, ovo je nekakav poticaj od strane Googla da se širi nekako znanje iz digitalnog marketinga među poduzetnicima. Interesa ima, kako ste to zamislili, što ćete im danas pokazivati? Danas ćemo ovako, u uvodnom dijelu ćemo govoriti uopće o tome koliko je nekakav web, kad ga napravite, nekakva web stranica, koliko je to uopće vidljivo na internetu, koliko je konkurencije prisutno iz iste vaše branše, recimo da se bavite turizmom, koliko je već onih koji imaju isti takav web. Inače ćemo govoriti o toj problematici kako biti vidljiviji kad netko recimo traži apartman u Šibeniku primjerice, kako postići da se baš vaš apartman pojavi na onoj listi rezultata što više. Naime, statistike su takve da prva četiri rezultata dobiju najveći broj klikova. Osim toga, govorit ćemo o istraživanju trendova. Postoje Google-ovi alati koji vam mogu reći primjerice koliko se u provinciji Veneto prosječno traži pojam Šibenik Croatia, na primjer. I da li se više traži Šibenik Croatia ili samo Šibenik ili Zadar. Ovakvih kratkih predavanja. Znači, danas ćemo imati 8 školskih sati, ali to je kratko, to je prekratko. Sve to savladati, dobro, možeš samo vidjeti otprilike. Da, u biti, treba barem godinu dana prakse da bi se nešto od toga savladalo i to intenzivne. Uglavnom, redoviti rezultat ovakvih kratkih, ajmo reći, predavanja je da se ljudi zapravo iznenade kolike su im mogućnosti prisutne i što bi sve mogli napraviti. I onda ili se sami upute u to, ili nekoga angažiraju, što je drugi cilj Googla. Znači, ako nećete već sami, angažirajte naše partnere. Postoje digitalne agencije koje dobivaju značku Google Partner i njih isto tako kroz ovu digitalnu garažu nekako promičemo. Znači, ako ne možete i nemate vremena sami, a redovito poduzetnici nemaju vremena sami, onda evo možete angažirati nekog da to radi za vas. Bitno je da vidite što se sve može. Vi zapravo samo pobudite interes. Tako je. U sklopu festivala održat će se još dvije edukativne radionice o tome kako voditi posao ili kako pametno investirati. Ako vas ne zanima taj edukativni dio programa, onda uživajte u onom zabavnom, u odličnoj glazbi i svjetlosnim instalacijama kakve još niste vidjeli.